Nepravilna prehrana, tjelesna neaktivnost, stres i moderan užurbani stil života svakako pogoduju i razvoju brojnih kardiovaskularnih bolesti. Stoga ne čudi i podatak kako su bolesti srca i krvnih žila vodeći uzrok smrti i invaliditeta, kako u svijetu, tako i u Hrvatskoj. Na ove faktore rizika sami možemo utjecati i kontrolirati ih, a kao jedan od alata u prevenciji pojavila se i Luana. Luana je virtualni asistent za personaliziranu prevenciju kardiovaskularnih i kroničnih bolesti. To je sustav umjetne inteligencije koji radi samostalno. Ona postavlja pitanja pacijentu te saznaje što se dešava s njegovim životnim stilom, od čega se sastoji njegov životni stil, koje su njegove životne navike, prehrana i koliko pacijent vježba, što radi svaki dan. Luana pacijentu postavlja pitanja i nakon prikupljanja podataka izračunava pacijentu rizik od oboljenja neke od kardiovaskularnih bolesti. Na temelju dobivenih informacija dodjeljuje mu individualan zdravstveni program. Taj program se sastoji od vježbi, prehrane, edukacijskog materijala za pacijenta i mentalnih dijelova, gdje je ključno smanjiti stres i povećati volju za promjenom kod tog pacijenta. Nakon što pacijent riješi upitnik i prikupe se podaci o njegovom životnom stilu i tako dalje, Luana zapravo podatke prikuplja još iz pametnih satova, iz drugih uređaja i s pomoć svih tih podataka se procijene nekakve parametri i rizični faktori za tog pacijenta. Primjerice. Jedan od njih je Framingham risk, koji pokazuje koliko pacijent ima šansu da oboli od nekakvog kardiovaskularnog problema u sljedećih 10 godina. Izračuna se njegov fitness age i starost njegovog srca. Naravno, ta starost nije ista kao njegova prava starost i tu zapravo znamo koliki je njegov rizik i na čemu on mora raditi. Liječnik s druge strane dobiva detaljniji uvid u stanje pacijenta, njegove životne navike i povijest bolesti, što omogućuje na posljetku i bolji tretman liječenja i prevenciju. Luana priča sa pacijentom umjesto liječnika. Liječnici bi imali efikasniji posao jer bi Luana rješavala veliku količinu posla, poput pričanja sa pacijentom, vođenje pacijenta kroz životni stil, zatim praćenje napretka pacijenta, jer na primjer danas liječnici nemaju alat ni način kako da pričaju sa pacijentom svaki dan. Koliko je korisno liječnicima doznati detaljnije informacije o stanju pacijenta, saznali smo iz prve ruke. Nama liječnicima su informacije o pacijentu ključne. Znači, bilo koja informacija koja je smislena i dovodi do poboljšanja ili dijagnostičkog puta ili terapijskog puta, nama super i super vrijedna. Tako da svaki sustav koji skuplja podatke, obrađuje podatke i prezentira podatke na lijep, jednostavan i razumljiv način je nama vrijedna. Suradnja između pacijenta, ali i šire javnosti i liječnika ključna je u prevenciji i sprječavanju pojave različitih oboljenja, između ostalih i kardiovaskularnih bolesti. Infarkt ili moždani udar. To nije simpatična smrt, niti je potrebna realno u tom kontekstu, zato što do sada čovječanstvo uopće praktički nije poznavalo te dvije bolesti, a danas je to glavni uzrok smrtnosti. To sve zbog loše komunikacije između ne liječnika i pacijenta, nego liječnika i naroda, je to treba promijeniti hitno. A druga stvar je u praćenju toga što pacijenti rade. Tu ovakva aplikacija može biti itekako korisna ukoliko surađuju i liječnik i pacijent. Virtualnog asistenta Luanu razvio je tim stručnjaka, među kojima i liječnik iz Washingtona, a trenutno je u posljednjoj fazi testiranja. Svakako je odličan alat u zajedničkoj borbi protiv kardiovaskularnih bolesti i zaštiti našeg organa koji život znači.